Nalazimo se u mjesnom području Kule, nekih 20 metara od starog mosta za kojega pojedini ljudi i građani vijećnici ove općine kažu da je prodat i time stavljaju ljagu na savjet mjesne zajednice. Međutim, savjet mjesne zajednice ima uredne papire i odluku da se most može prodati. A sredstva od mosta bi išle za u izgradnju dječjeg igrališta. Ovo sve radi jedna neformalna grupica ljudi na čijem je čelu, nažalost, naša vijećnica Ilhana Čajdi, koja je protiv svih projekata u mjesnoj zajednici. Nažalost, ali je tako. To je vrlo od nje ružno. Ona je doselila ovdje u Kulu prije par godina. Priključila je vodu bez papira. Nije znači dala ni jednog peniga za mjesnu zajednicu. Ni onda, ni sada. Kakvu vodu, takvu i struju i sve ostalo. Ja ne znam da li je takvi ljudi stid imaju obraza imalo prema ovim ljudima koji žele da izgrade ovu mjesnu zajednicu, da liči na mjesnu zajednicu i sve ostale mjesne zajednice. Ustruiraju nam sve projekte do sada. Neki im je nasramot. Most ispod mene vidi se ovdje 20 metara da nije prodat. Bila je licitacija, tačno, ali nije uspjela upravo iz razloga od te neformalne grupe koja nije dala da se proda most, nego kažu da je to njihov most. Međutim, most nije njihov, most je svi građana Kule koji su tada prije 30 godina davali pare za ovaj isti most koji je napravljen. Ali evo mi sad imamo novi most zahvaljujući federalnoj direkciji cesta, načelniku i mještanima Kule. Ja bih samo opomenuo ovu gospođicu Čajdi. Ako hoće, može se pridružiti savjetu mjesne zajednice da izgradimo Kulu. Ako neće, zamolio bi ovim putem da ne obstruira sve projekte. Ne mora, nama takvi ne trebaju na kraju krajeva. Nama trebaju ljudi podobni koji hoće raditi i žele infrastrukturu u Kuli, a ne kao ona.